Europska unija trenutno doživljava istorijski zamah dok će Crna Gora ubirati prve prave plodove evropskih integracija, kaže za televiziju Crne Gore njemački ministar za savezne i evropske poslove pokrajine Hesen Manfred Penz. Ja mislim, izvan Ibara mi ćemo za nekoliko mjeseci moći sada historiju pisati i unirati Crnu Goru u Europsku uniju. Iako će dobijanje pozitivnog Ibara za našu zemlju biti snažan vjetar u leđa, treba da budemo i svjesni da slijedi najzahtjevnija faza pregovora. Prva stepenica, kaže Penz, bit će poglavlje 27, koje se odnosi na zaštitu životne sredine i klimatske promjene. Ali ne samo to, i na sudbenstvo, sudci. To moramo isto još malo, ja mislim, iznivelirati, ali da vam kažem iskreno, Crna Gora je stvarno na jednom vrlo dobrom putu. A budući put Zapadnog Balkana odredit će i budućnost Europe, smatra naš sagovornik. Samo ako se mi svi integriramo skupa u Europi, mi ćemo biti jedan player u cijeloj zemlji. Mi sada već nismo najveći player. Ako Indija, ako gledate Indija, ako gledate Kina, ako gledamo Amerika i Afrika. Mi moramo, ako hoćemo u Europi biti veliki player na svijetu, moramo se skupiti i tako će ići. Dugo se vjerovalo da u Europi više ne može biti konvencionalnog rata sa stotinama hiljada žrtava, ali nakon ruske invazije na Ukrajinu jasno je da je to bila pogrešna procjena i nameće se pitanje kako održati mir širom Europe. Odgovor se nalazi u proširenju mirovnog projekta na zemlje od kojih neke već duže vrijeme kucaju na vrata Europske unije.